Dobar dan, lijepi pozdrav svima. Nalazimo se na lokaciji gdje su danas počeli radovi na 200 metara prometnice koja treba povezati ovaj dio u ovom mjesnom odboru. To što se vama čini da nema table, da nema bagera, to se samo nama čini jer je stvarnost drugačija. Dakle, mi u Zagrebu imamo kontinuirano to da moramo vjerovati svojim očima, a ne tuđim riječima. Gradonačelnik je obećao da će danas, odnosno odmah iza Velike, da će do Velike Gospe biti gotovo, onda je se ispravio i rekao da će iza Velike Gospe početi radovi na cesti koja je postojala, koja se urušila i gdje traju obećanja od 2010. Dakle, u gradu Zagrebu vam je specifičan slučaj. Za razliku od drugog dijela Hrvatske gdje su predizborna obećanja, riječ je o predizbornim obećanjima, u gradu Zagrebu može biti taj muzej predizbornih obećanja kontinuirano i ovo je jedan odličan eksponat da vidimo kako se obećaje, a ne radi se. Upozoravamo, stvarno treba imati odgovornost prema poslu koji radi i stajati za svojih riječi. Jer zaista ovo nije jedinstveni slučaj, takvih slučajeva ima puno, ali je dosta upečatljiv i zbog toga to što vi mislite da radovi nisu počeli, to samo mi koji smo tu mislili, radovi su stvarno počeli. Koje su to druga obećanja? Pa ajmo, kad govorimo o gradu Zagrebu, imamo mi tu, ako se dobro sjećamo, tunela kroz Medvednicu, onda se sjećamo metroa, onda se sjećamo žičare na Sljeme, onda se možemo sjetiti Velesajma gdje su trebalo biti svašta nešto. Dakle, tu imamo niz obećanja koje kontinuirano slušamo, koja se malo pojačaju vezano uz izbore, no međutim oni su kontinuirano takvi. Upravljati gradom znači odgovornost. Upravljati gradom znači odgovornost prema građanima. Upravljanje gradom ne znači trošiti sredstva gradska za predizborne kampanje ili izborne kampanje kad gradonačelnik odluči. Gradonačelnik upravlja gradom 16,5 godina. Za 16,5 godina su mogla biti dva mosta preko Save, ne samo napravljena, nego i u funkciji, već su se možda mogli i krenuti u nekakvu malu rekonstrukciju. To sve Zagreb nije dobio. Dobio je niz predizbornih obećanja, niz kontinuiranih obećanja, građanima se obećaje i sad imate priliku vidjeti asfaltiranje. Sad smo u fazi asfaltiranja, sve što možemo izasfaltirati, izasfaltiramo, još malo i obustavimo promet da svi znaju da se nešto dešava. To nije odgovornost prema gradu i moramo zaista iskoristiti svaku priliku i upozoriti našeg gradonačelnika. Mjesto gradonačelnika znači odgovornost prvo prema gradu kojem si gradonačelnik. Da je barem meni dao obećanje pa ga prekršio, ja bi to nekako i ono i prošao. Mislim, navikao sam nažalost s njegove strane, nego on je to obećao i stanovnicima Budenca. Ovdje na ovom istom terenu gdje sada mi stojimo, prije 2,5 mjeseca je rečeno 4,5 milijuna kuna investicija plus PDV bit će napravljeno radi stanovnika Budenca i sve ove djece koja ovom tu cestom 200 metara gore mogu doći do svog mjesnog odbora na igralište. Dakle, nažalost, od travnja mjeseca kada sam ovo pitanje inicirao na gradskoj skupštini, naslušali smo se obećanja gradonačelnika da sigurno počinju radovi, danas smo došli, bagera nema. Dakle, još jedno od obećanja u gradu Zagrebu koje nije ispunjeno i koje je nažalost pitanje da li će biti ispunjeno, to je samo dokaz da ono što netko pokušava ovu kampanju voditi sa hashtagom koji je danas jako popularan, zapravo se govori, nemojte ljudi vjerovati onima koji govore svašta, kaže da će vam nešto napraviti, a na konkretnom primjeru se dokazuje da se to ne radi. Dakle, ovdje se radi o investiciji koja je bitna za Donji Budenec, za Budenec, za Sesvete, koja 6 godina je već borba ljudi iz mjesnog odbora, kolege Damira Pikca, nekadašnjeg predsjednika, današnjeg potpredsjednika mjesnog odbora, i od 2013. je prioritet gradske četvrti. Danas je 2016. Ništa se nije napravilo, usprkos tome što postoje projekt, što postoje dozvole, što postoje natječaj. Gdje su bageri? Gdje je gradilište? Zašto se to ne radi, kako je rečeno, s 15.8. Danas je 16.8. koliko ja znam. Dakle, nažalost, to je ono što vam i govorimo. Grad Zagreb je umoran od obećanja gradonačelnika da će se nešto u gradu napraviti. Jedan dan se, kao što kaže gospođa Anka Mrak-Taritaš, asfaltira istočni prilaz neke ulice. Drugi dan se asfaltira zapadni prilaz neke ulice. Otvaraju se asfaltirana parkirališta. A bitni projekti u gradu Zagrebu za stanovnike svih gradskih četvrti, jer grad Zagreb nije samo centar grada, se ne ostvaruju. I to je nešto što nije dobro i to je nešto što želimo upozoriti. Mi želimo drugačiji način upravljanja Zagrebom, drugačiji način upravljanja ovom zemljom. Mi želimo da ono što se kaže za govornicom političkom, da se to i napravi. Ukoliko niste napravili, odstupite. Dakle, ovo je samo jedan od dokaza. Ja vam mogu nabrojati nekoliko projekata u pojedinim dijelovima grada koji se
uporno godinama izbjegavao, iako su pripremljeni. Kao što je krov na tržnici u Španskome, gdje gradonačelnik već 7 godina izbjegava investiciju od 3 miliona kuna. Kao što je uređenje oborinskih voda na trgu Ivana Kukuljevića, projekt otprilike 4 miliona kuna. U gradu sve postoje, postoje projekti, postoje dozvole, ništa se ne radi. Ja samo pitam zašto. Da li je to racionalno, da li je to normalno, da li je to upravljanje gradom Zagrebu onako kako zaslužuje Zagrepčani. Ja se bojim da nije. I ovdje danas je samo dokaz onoga što sam ja se tog bojao i prije 2,5 mjeseca da se ništa neće napraviti i nadam se ipak da ćemo vrlo brzo uspjeti promijeniti ovakav način upravljanja Zagrebom. Oni koji misle da sa hashtagom mogu osvojiti vlast u Republici Hrvatskoj, ja se iskreno nadam da se to neće dogoditi.